glumi, pjeva, pleše, imitira, a domaćim zvijezdama ne da mira. Jednom riječju pravi showman. Mario Lipovšek, u narodu znani kao Batifjaka ili Marija Pomija, u moru svojih alter ega zaplivao je i u redovničkoj halji. No, ovoga puta kao glavni lik u predstavi doda jedno mjesto za stolom, talijanske drame HNK Ivana Plemenitog Zajca u Rijeci. Prokleto je teško, ja sam mislio da znam talijanski, dok nisam počeo raditi s njima, onda sam skušao, nemam blage veze. Ali sam se vraški trudio i mučio i užasno je naporan posao, stvarno je. Njegov je rokovnik gusto ispunjen obavezama, a budući dan traje samo 24 sata, nešto je morao žrtvovati. Ne, niti spavam, niti onu drugu stvar radim, nažalost, koju svi vole raditi, ja volim, ali stigu. Tako da sam zadnjih 3 mjeseca doslovno živio, uživio sam se u ulogu. Apsolutno, što ne znači da sam lovio malu dječicu, nego sam živio stvarno u koroti, definitivno, šalu na stranu, neka ne zamjere crkveni redovi. Onaj ko Mariju nešto zamjera, zasigurno nema smisla za humor. No, Mario je showman i kada kamere nisu uključene. To nam je potvrdila i glavna glumica u predstavi, Elena Brumini. Njezin se lik mlade djevojke zaljubi u svećenika, te počini grijeh. Koji je najveći grijeh koji si ti privatno učinila? Shit, pada mi na pamet. Evo, rekla shit na te novoj TV. Dodaj jedno mjesto za stolom. Musical je koji je podigao prašinu čak i prije čitaćih proba. A svemu su kumovali lik i djelo Vlatke Pokos. Službeni razlog kazališta zbog kojeg su odustali od angažmana pjevačice i voditeljice je recesija. Mario zbog toga u dubokoj boli. Nadam se da ćemo ova Vlatkica i ja igrat, a ja ću se u to ime Vlatka pomoliti, ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Dragi Bože, daj da u nekoj predstavi igram sa Vlatkom Pokos. Hvala ti. Amen. Na talijanskom grazie. Ciao, buongiorno. Nadamo se kako će Marijove želje biti uslišene i dodajemo kako je riječka premijera ovog mjuzikla na rasporedu 12. svibnja.